A s nama je ovog trenutka u Splitu Ante Letica, bivši voditelj operacija u Sigurnosno-obavještajnoj agenciji. Gospodine Letica, dobar vam dan, dobrodošli u program N1 televizije. Prije svega, vidite li, postoji li mogućnost da se ova sadašnja kriza sa imenovanjem novog čelnog čovjeka Vojno-sigurnosno-obavještajne agencije riješi i kako? Za sada, kako stvari stoje, ne postoje uvjeti da se ta kriza riješi na pravi način. Vjerojatno će danas, kako je rečeno, na koordinaciji obavještajne zajednice biti imenovan u suglasnosti predsjednika i premijera, biti imenovan neko ko će privremeno obnašati neku tehničku dužnost ravnatelja Vojno-sigurnosno-obavještajne agencije i to će trajati sve dok se predsjednik i premijer ne uspiju usaglasiti oko kandidata, odnosno čovjeka koji bi trebao biti stvarni ravnatelj ove agencije. Dopustite, poštovani gospodine Ladišiću, da kažem nekoliko stvari. Dakle, ova Vojno-sigurnosno-obavještajna agencija ima ne samo problem sa imenovanjem čelnog čovjeka. Tri ravnatelja su morali odstupiti. Jedan ravnatelj, zamjenik ravnatelja, njihov najuži tim je osuđen na pravomoćno radi malverzacija. Drugi ravnatelj je smijenjen radi zapravo što nije znao ni mogao obnašati tu dužnost. Ovaj treći je sam tražio razrješenje jer nije uspio ili nije znao, nije mogao, nije smio riješiti ovu situaciju koja je dovela do toga. A to znači da nije samo problem sa ravnateljem, problem je u samoj funkcioniranju Vojno-sigurnosno-obavještajne agencije u kojoj treba uvesti korijenite promjene i strukturne i kadrovske u toj piramidi gdje se treba na kraju dovesti čovjeka koji će biti sposoban i spreman i imati podršku i ministra obrane i predsjednika vlade i predsjednika republike da te promjene napravi kako bi ta agencija funkcionirala onako kako treba funkcionirati jedna sigurnosno-obavještajna agencija vojske suverene samostalne države članice NATO pakta. Kako je bilo moguće uopće predložiti nekog, riječ je o prijedlogu ministra obrane, a da se o tom imenu ne usaglase i predsjednik republike i predsjednik vlade? Pa gledajte, ono što je točno to je da predsjednik vlade predlaže ravnatelja agencije, a ministar obrane je zapravo taj koji to mišljenje na neki način zastupa, koji to donosi predsjedniku zapravo na stol. Mislim da niko predsjednika Republike ne može prisiliti, to nema u zakonu, da on prihvati nekoga koga predsjednik vlade predloži. I tu je bitno da se njih dva konačno počnu saglašavati, ne samo oko ovih pitanja, nego i oko drugih pitanja. Nije za sada u pitanju nacionalna sigurnost, nego jedan dio nacionalne sigurnosti koji je na neki način kompromitiran. Ali je u pitanju i načelnik glavnog stožera i naši veleposlanici. Mi nemamo vojnog predstavnika u NATO-u. Naši veleposlanici nisu imenovani. Generalni konzul nisu imenovani. Napominjem da sljedeće godine ističe mandat ravnatelju SOA-e. Što će biti tada? Sljedeća godina je predizborna godina, kako ste vi rekli. I parlamentarni izbori vidjet ćemo kad će biti. Ali predsjednički sigurno na kraju godine. Što će biti sljedeće godine, kako ćemo to preživjeti, a što će biti ako odnos snaga i međusobni odnosi ostanu ovakvi kako jesu, ja to ne znam. Kad govorimo o današnjoj sjednici Savjeta koordinacija sigurnosno-obavještajnih agencija, u čije bi oni ime mogli dogovoriti eventualno vršitelja dužnosti i postoji li uopće takva forma vršitelja dužnosti dok se ne izabere novi čelni čovjek Vojno-sigurnosno-obavještajne agencije? Rekao sam u prvom odgovoru, dakle, to je vjerojatno prijedlog neki koji je usaglašen između savjetnika predsjednika Republike i vjerojatno ministra Medveda kao čelnika nacionalne sigurnosti, odnosno domovinske sigurnosti koji vodi tu koordinaciju, ali sigurno da su predsjednik i premijer vjerojatno
dogovorili ili barem na neki način se usuglasili oko tog čovjeka koji će voditi tu službu. To je samo tehnička stvar. Dakle, čovjek koji će potpisivati izvješća, potpisivati za plaće, dnevnice i tako dalje, ali nema nikakvu stvarnu mogućnost, stvarnu ulogu u službi, jer on je samo tehnička osoba, ništa drugo. Koliko bi dugo moglo trajati ova situacija i vidite li bilo kakav pokušaj ili naznaku pokušaja da se prije nego što se raspišu i parlamentarni i predsjednički izbori i eventualno izaberu i nova vlada i novi predsjednik ili stari predsjednik usaglasi ovo pitanje ili će i dalje ostati neriješeno i neusaglašeno? Vidjet ćemo ako obavijeste javnost o čemu se radi, koliko dugo će ta osoba imati mandat voditi vojno-sigurnosno-obavještajnu agenciju. Ovdje ne postoji nikakvo ograničenje, međutim ograničenje je samo u funkcioniranju sigurnosno-obavještajne agencije, njenoj ulozi kao obavještajne agencije u sustavu obavještajnom sigurnosnom sustavu NATO-a i tako dalje. Tu su veliki problemi. I znači zakonski ne postoji to ograničenje, a rekao sam da ako ostane ovakav odnos snaga, ako ostane ovakav odnos i osobni odnos i politički odnos, onda nas čeka vrlo, vrlo, vrlo osjetljivo razdoblje. Što bi i kakve karakteristike trebao imati čovjek koji bi dakle trebao ne samo sada naslijediti situaciju u Vojno-sigurnosno-obavještajnoj agenciji, nego i dovesti do njene reforme, prije svega zbog cijelih ovih niza kriza koje su potresale agenciju u proteklih godina? Rekao sam da agencija ima već dugi niz godina problema. Dakle, i da te probleme neće riješiti čovjek, samo čelni čovjek, a on, ako on ne zna, ne može, ne smije ili neće. Znači, treba dovesti osobu sa visokim stupnjem moralnog, osobnog integriteta iza koje stoje profesionalni uspjesi, profesionalni rezultati, koji će imati hrabrosti, znanja i podršku da napravite reforme, a u prvom redu mora imati podršku predsjednika Republike, predsjednika Vlade i ministra obrane, da bi on te reforme mogao napraviti. Ja sam u toj službi upoznao divnih i krasnih ljudi, u toj službi ima dobrih i poštenih i pametnih ljudi, sposobnih, samo treba naći dobrog, iskusnog menadžera sa osobnim i profesionalnim i moralnim integritetom koji će imati hrabrosti da te stvari rješava. Ne mora biti profesionalac. Čak ja ne znam, u zadnje vrijeme ta mantra da mora biti profesionalac u tim službama, ne mora biti prvi čovjek profesionalac, ali drugi je šalon. Ljudi ispod njega moraju biti vrhunski profesionalci i ljudi od povjerenja. U prvom redu moraju biti domoljubi, a onda sve drugo. Kad govorimo o Vojno-sigurnosno-obavještajnoj agenciji, koja je njena temeljna razlika i uloga u odnosu na Vojno-sigurnosno-obavještajni sustav, odnosno na SOA-u? Mislite za vojnu sigurnosnu agenciju, nisam vas baš dobro čuo, oprostite. Dakle, koja je razlika ili koja je temeljna uloga i značaj Vojno-sigurnosno-obavještajne agencije u odnosu na sve druge sigurnosne agencije, prije svega SOA-u? Pa u Hrvatskoj postoje samo dvije sigurnosno-obavještajne agencije, jedna je vojna, jedna je civilna. Vojno-sigurnosno-obavještajna agencija ima i taj sigurnosni, odnosno sigurnosni aspekt, ima obavještajni aspekt. Znači, bavi se zaštitom i sigurnosti informacija, ljudi, objekata i vojnoj strukturi i bavi se prikupljanjem podataka o vojnim efektivima, namjerama i tako dalje zemalja koje u okruženju i dalje. Ona je striktno ograničena na vojne osobe, vojne institucije i vojne sustave. Sigurnosno-obavještajna agencija SOA, civilna, ona vodi računa o svim drugim aspektima zaštite nacionalne sigurnosti Republike Hrvatske, ustavnog poretka, mira i sigurnosti njezinih građana. Znači, osim toga, Vojno-sigurnosno-obavještajna agencija je puno manja u odnosu na
na sigurnosno-obaveštajnu agenciju, znači civilnu službu. Puno je manja i zato što je njezin djelokrug rada ograničen na te sustave o kojima sam govorio. Kad govorimo o proračunu i novcu, zašto je uvijek uglavnom novac bio problem? Ili su uglavnom afere bile vezane uz novac u Vojno-sigurnosno-obaveštajnoj agenciji? Ne bih mogao odgovoriti na to pitanje, međutim, vi ste samo napomenuli, a ja ću to potvrditi. Vojno-sigurnosno-obaveštajna agencija imala nekoliko vrlo značajnih afera koje su prošli u Hrvatskoj oružanim snagama, a bez utjecaja Vojno-sigurnosno-obaveštajne agencije. To je od odlaska pilota iz krila Oluje negdje u arapski svijet, ne znam. To je od onih nekih situacija oko ovlaštenih, neovlaštenih ulazaka i upotrebe vojnih sredstava i tako dalje, i tako dalje. Puno toga je se dogodilo u Hrvatskoj vojsci gdje Sigurnosno-obavještajna agencija nije uspjela, ili barem se meni čini, nije uspjela dati adekvatne odgovore, odnosno ni preventivno djelovati, što bi njezin zadatak prvenstveni bio. Zašto je to tako sa novcima, ne znam, ali znam da je to nešto najgore što se može, osim izdaje, to je nešto najgore što se može dogoditi u jednoj službi, da ljudi koji su zaduženi za sigurnost, za čuvanje zakona, zapravo krše zakone, i to na jedan vrlo ružan način što nije spojivo sa pripadnošću takvoj službi. Koliko je sada u ovakvoj situaciji uopće Vojno-sigurnosno-obavještajna agencija djelotvorna i sposobna rješavati sve eventualne probleme ili zadatke koje ima? Pa nisam upoznat normalno sa tim insajderskim informacijama, a i da sam upoznat ne bi vam smio reći jer bi činio kazneno djelo. Ali ja sam rekao da sam u toj službi i tijekom svog rada i suradnje koje su imali sa Vojno-sigurnosno-obavještajnoj agenciji upoznao stvarno divnih, krasnih ljudi, pametnih, poštenih profesionalaca koji mogu riješiti svaki problem koji se stavi pred njih. Ja mislim da jedan dio tih ljudi i danas marljivo, pošteno, profesionalno obavlja svoje dužnosti. Oni su ograničeni, kažem, što je samim time što ravnatelj je u takvoj poziciji već duže vrijeme. Tu postoji i problem s komunikacije sa drugim agencijama i drugim tijelima u Republici Hrvatskoj, i postoji sigurno problem sa njihovom ulogom i zadaćama koje imaju u okviru obavještajno sigurnosnog segmenta NATO-a. Mislim da oni za sada pokušavaju da rade svoj posao, kažem, fali taj prvi čovjek, ali to nije, i još ponovit ću još jednom, to nije jedini problem te sigurnosno-obavještajne agencije. Hvala vam, gospodine Letica, za ovaj razgovor i analizu. Naravno, pratit ćemo i dalje ovu situaciju sa izborom i krizom oko izbora čelnog čovjeka Vojno-sigurnosno-obavještajne agencije. Bio ovo Ante Letica uživo u Splitu. Hvala lijepo.